rolling. Projekt Međugeneracijski dijalog, put primarne prevencije nasilja u obitelji i društvu, financiranje sredstvima Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Nositelj projektnih aktivnosti je građanska inicijativa Moj grad Sisak. Projektom nastojimo osvijestiti društvenu zajednicu o ozbiljnosti ovog obiteljskog i društvenog problema, prevenirati nasilja raznih uzročnosti putem izravnih susreta s predstavnicima vlasti u lokalnoj zajednici, medijskom kampanjom i susretima s osobama starije životne dobi. Nadalje, djecu i mlade želimo podučiti zdravim socijalnim odnosima, poštovanju starijih, uočavanju mogućnosti, iskustava i znanja starijih koje vrijedi integrirati u vlastito iskustvo te omogućiti odgovoran međugeneracijski dijalog. Posebnu pozornost u radu s djecom i mladima posvećujemo medijskoj pismenosti i digitalnim komunikacijama kao značajno prisutnim izazovima suvremenog društva s višestrukim posljedicama na osobitosti njihova života u sadašnjosti i budućnosti. Starije osobe želimo upoznati s osnovama korištenja suvremenih tehnologija na siguran način, pružiti primjerene pravne informacije u svrhu zaštite i djelovanje općih samozaštitnih mehanizama u svakodnevnom životu. Voditeljica projekta je doktorica znanosti Daša Poredoš-Lavor, a projektna asistentica Kristina Grdić, magistra inženjerka grafičke tehnologije. Pravnu podršku i savjetovanje pruža Milica Nenadović-Timarac, odvjetnica iz Siska. Poslove administrativno-financijske prirode nadzire Manda Šalić. Komunikacija i empatija među najbitnijim su odrednicama kvalitetnih međuljudskih odnosa. Ovo činim jer volim ljude. Sudionike projekta, osobito djecu i umirovljenike, između ostalog podučavam odgovornom korištenju medija po važnosti zdravog, tolerantnog te puno međusobnog poštovanja digitalnog dijaloga, koji je danas neizostavan dio svakodnevice. Na taj način i virtualan i stvaran svijet činimo boljim mjestom. Ja sam odvjetnik Milica Nenadović-Timarac i sudjelujem u projektu radi osiguranja zaštite prava starijih osoba kroz kvalitetno informiranje i savjetovanje sa ciljem poneprije sprječavanja zlouporabe starijih osoba. Najviše se baziram na informiranju u vezi ugovora o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju te darovnih ugovora. Točnije, samim nepoznavanjem pravnih posljedica koje proizlaze iz tih ugovora, a s kojima starije osobe trebaju biti upoznate. Važno je starije osobe upozoriti i savjetovati u pogledu raspolaganja njihovim pravima i njihovom imovinom, te im pomoći da svoje želje i zahtjeve ostvare na pravno zakoniti i pravilan način bez da ugroze sebe i svoju imovinu. Partneri projekta su Dom za starije i nemoćne osobe Petrinja, knjižnica i čitaonica Kutina i općina Hrvatska Dubica. Projekt se provodi na području Sisačko-moslavačke županije od prosinca 2019. do 30. lipnja 2020. godine. Dom za starije i nemoćne osobe Petrinja s radošću se odazvao pozivu za sudjelovanje kao partner u projektu Međugeneracijski dijalog, put primarne prevencije nasilja u obitelji i društvu. Naime, korisnici našeg doma došli su ovdje proživjeti svoju starost, pri čemu im naši djelatnici nastoje svakodnevno pružiti atmosferu toplog doma. Stanari su u suživotu s različitim generacijama naših djelatnika, te je potrebna svakodnevna tolerancija i razumijevanje među njima, kao i između korisnika i članova obitelji koji dolaze u posjete. Ovim projektom želimo pokazati našim korisnicima, ali i široj javnosti, kako dolaskom u dom ne prestaje život umirovljenika, već se nastavlja aktivno življenje uz pomoć i korištenje svih sadržaja koje pruža lokalna zajednica, a uz koje će se i dalje osjećati voljeni i korisni. Profučko sam, sve će biti u redu, opusti se i uživaj u letu.
ušao u sebe i nikad više neću izaći van. Ti možda brineš zbog onih na vlasti i možda imaš nemira san. Takvi moje misli neće krasti, ja propučko sam. Drago mi je da smo se uključili u ovaj projekt, posebice vidjevši reakcije naših korisnika. Od onih najmlađih koji su se aktivno uključili u raspravu o svim opasnostima na internetu koje na njih vrebaju, ali i onim nešto malo starijima koji su vrlo aktivno sudjelovali u raspravama i iznosili svoja mišljenja nakon oslušanog predavanja. Svaka generacija živi svoje izazove i treba se znati nositi s njima. Ponekad je to jako teško. Ovaj projekt nam pomaže da u tome ostanemo ljudi, suosjećajni, moralni, ispravni i kreativni. Općina Hrvatska Dubica je partner ovog projekta jer nastojimo činiti stvari koje su dobre za našu zajednicu u kojoj mi živimo. U projektne aktivnosti su uključeni svi od djece do umirovljenika. U ovaj projekt je uključeno i 20 žena koje su zaposlene na projektu Zaželi općine Hrvatska Dubica, a njihova iskustva s radionica su veoma pozitivna. I prema njihovim izjavama, sve što su čule na tim radionicama, dobro im dođe u svakodnevnom radu s korisnicima. Profučko sam, sve će biti u redu. Opusti se i uživaj u letu. Ja profučko sam. Ja profučko sam. Ja profučko sam. Ja profučko sam. Tijekom provedbe projekta ostvarene su mnoge suradnje u zajednici, osobito s knjižnicama i čitaonicama te osnovnim školama. Za mene je ovaj projekt jedan od najvrijednijih projekata kojeg naša knjižnica provodi već godinama. I to iz razloga jer okuplja djecu svih sisačkih vrtića i škola, a teme su uvijek aktualne i važne. Obitelj, prijateljstvo, tolerancija, razumijevanje, suosjećanje, poštovanje, ljubav. U ugodnom okruženju i opuštenoj komunikaciji naših susreta mnogo smo puta osvijestili ove neprolazne vrijednosti. Dijelili smo razmišljanja, a često ih izrazili raznim likovnim tehnikama, što je dodatno obogatilo naše susrete. Veselim se našoj budućoj suradnji. Sretna sam kada pomažem drugima, potičem kolege i učenike da budu empatični. Mislim da je empatija jedna od najljepših ljudskih osobina. Ovo činim jer sam jako empatična prema starijim osobama. Podučavam i naše mlađe naraštaje tome kroz ovakve projekte.
možeš reći da loše je vrijeme i možda nije najbolji dan, ali vrijeme ne utječe na mene. Ja profućko sam, ja profućko sam, ti možda brineš zbog onih na vlasti, možda imaš nemiran san, takvi moje misli neće krasti. Ja profućko sve aktivnosti su usmjerene na poboljšanje dostojanstva, kvalitetu življenja, odgovoran međugeneracijski dijalog i razinu informiranosti opće populacije, a osobito osoba starije životne dobi, djece i mladih, te lokalne zajednice, gradova i općina, koji sada s više dobivenih informacija i zajedničkih susreta mogu svrsishodnije djelovati u smjeru primarne prevencije i veće zaštite prava osoba starije životne dobi, što se izravno reflektira na razinu zdravstvenog stanja, socijalne uključenosti, međugeneracijski dijalog, samostalno korištenje osnovnih suvremenih tehnologija, mogućnosti samostalnog funkcioniranja, ekonomske sigurnosti i podmirenja potreba u vlastitom domu osoba starije životne dobi. Na taj način dolazimo do stvaranja društva koje podupire projekte značajne za stvaranje zdrave zajednice s dodatnim uslugama usmjerenih na podizanje kvalitete i kulture života, jer za nasiljem bilo koje vrste nema niti potrebe, niti opravdanja. Tijekom provedbe projekta sačinjeni su promidžbeni materijali i provodi se kontinuirana medijska kampanja. Uslijed nastale situacije uzrokovane pandemijom COVID-19 te mjerama ograničenja koje se provode na nacionalnoj razini u Republici Hrvatskoj, koje uključuju ograničenja socijalnih okupljanja, dio aktivnosti projekta Međugeneracijski dijalog put primarne prevencije nasilja u obitelji i društvu usmjereno je na online podršku i rad na edukacijskoj platformi pod nazivom Edmodo. Ubrzo su ovi oblici rada odlično prihvaćeni od korisnika svih godina života. Unaprijeđena i zdrava komunikacija kao i poštovanje svih bića u odnosu zajednicu čine sigurnim mjestom, a ljude zadovoljnim životom. Zbog svih pozitivnih učinaka ovog projekta, u ime naših korisnika te svoje osobno ime, zahvaljujem gospođi Daši Poredoš Lavor i svim njenim suradnicima. Petrinski radio i portal 53 uvijek se sa velikim zadovoljstvom priključe projektnim aktivnostima građanske inicijative Moj grad Sisak u obliku medijske podrške, jer smatramo kako upravo ovakvi projekti, kojim su obuhvaćene sve generacije našeg društva, od najmlađih do najstarijih, to itekako zaslužuju. Ovakvih projekata treba više u našoj zajednici, moraju biti prepoznati na svim razinama odlučivanja, jer ovakvi projekti su značajni za naše društvo, za nas kao ljude. Veselimo se budućim projektnim aktivnostima građanske inicijative Moj grad Sisak, koje ćemo itekako ponovno medijski podržati.